specijalna pošiljka iz spoljnog sveta. Maja ostala u šoku kada ga je zatekla sa paketom. Svi su komenatarisali kadar koji je kamera usnimila, a šta se našlo u pošiljci samo se pretpostavlja. Danas je u elitu ušao frizer Maje Marinković kako bi njen izgled doveo do savršenstva, a ona je bila oduševljena kada se pojavio na vratima. Nakon što joj je napravio prelepu frizuru, Maju je sačekalo još jedno iznenađenje. On je u reality ušao sa kesama u kojima je bio nepoznat sadržaj. Po društvenim mrežama krenule su spekulacije o tome šta je Marinkovićeva dobila. Hvala ti puno predivno je, rekla je Maja frizeru. Naravno, šta god da ti treba obavesti me, rekao je on. Kraj ekrana sam u 12, pa ako ti išta treba obrati se u kameru, rekao joj je on. Kada su se rastali Maja je sa sobom ponela kesu koja joj je stigla iz spoljnog sveta, a šta je u njoj za sada je nepoznato.